Lijep pozdrav svima vama koji nas u ovom trenutku pratite. S nama su ovdje dvoje vrlo zanimljivih i vrijednih ljudi. Među nama je gospođa Ivana i gospod Zoran. Dobro nam došli u studio. Evo, bolje vas našli. Dobro nas vas našli. Hvala na pozivu. Kojim povodom? Povod je izložba. Vi vidite da ste radna ekipa koja je tamo došla s posla, s rađe. Postavljali ste izložbu u galeriji Tao. Tako, evo, na poziv. Hvala gospodine Zorane što ste nas povezali sa galerijom Tao i Akademijom. Ovdje smo povodom izložbe retrospektivne 46 godina našega rada i postojanja, koja se zove Govorim bojama. Mi smo, to jest ja sam predstavnik osnovne škole za djecu s posebnim potrebama. I mi ovom izložbom, znači, bilježavamo naš ujedno i dan škole i naš rođendan i predstavljamo sve ono što ova djeca u biti mogu. Nismo stavili akcenat na dijagnoze, na silne sindrome koje ljudi možda poznaju i čuli su i sve to. Nismo stavili na akcenat ni na ono što oni ne mogu u biti, nego na ono što smo najbolje izvukli iz njih, a to je da mogu djeca progovoriti na neki drugi alternativni način komunikacije, a to je predstavlja ova izložba koja se zove Govorim bojama. Ona ovdje, kao što vidite na samom katalogu, jako je simboličan, podloga je crna, boja koja upija, znači, sve boje, tako je. A sama naslovnica je izrađena na taj način da imamo tekst opismenjenog djeteta, zvučni tekst djeteta koje ne može da, znači, da piše, da nije opismenjeno. Imamo simboličku funkciju boje ovdje, znači simbolika boja koja je u tipografiji teksta, te za slijepe i slabovidne dole Brajevo pismo. Tako da i sam ta dizajn kataloga predstavlja svu tu nekako sposobnost i mogućnosti te djece. I povezali smo je naravno sa izložbom koja će se događati u vašim prostorima galerije Tau sutra u 17.30. Je otvaranje. Da, evo, 4. svibnja, galerija Tau. Zorane, suradnja sa osnovnom školom s posebnim potrebama. Imamo jako dobru suradnju i ovo je jedan od projekata koji sad implementiramo, je da se ljudi u široj našoj lokalnoj zajednici formiraju tko su djeca u našoj zajednici koje obično ne vidimo na nekim drugim mjestima u osnovnim školama ili nekim drugim, tako da i druga djeca imaju prigodu da nauče o svojim vršnjacima što je to što one rade kreativno. U ovom slučaju to su isječci iz art terapije koje radi djeca razne crteže, gdje dolazi do izražaja njihova nutarni sklop, njihove emocije, njihovo raspoloženje. I naravno tamo imamo stručni tim svih naših i nastavnika. Djeca osjete tu jednu ljubav, osjete jedan svoj novi dom dok su u tom mjestu u školi. I naravno da to im je ta jedna usmjerena pozornost gdje se njihova senzorika, motorika, njihova iznutra biće oslobađa i daje malo više tog maha. Tako. Evo, ako ja mogu smijem nešto još reći, ovaj, mi smo ciljano, ovo kad smo dobili poziv, kad nam je gospodin Zorno predložio da bi se moglo i ovdje nešto tako ostvariti kao mi, kao kad smo u biti bili zajednički na jednoj art terapiji, edukaciji, i ja sam progovorila baš o našim svim tim stvarima koje mi radimo i u čemu se sudjelujemo i čime se sve bavimo. I kada su dali prijedlog za ovu izložbu, meni, ja sam obje ručke to naravno prihvatila da sudjelujemo u tome, ali baš u Čapini. Čapin kao grad koja je naš veliki prijatelj. U biti u moju školu imamo dosta učenika koje dolaze iz Čapljina po posebnim kombijima, pošto smo mi škola koja je jedina osnovna škola u Hercegovini, Hercegovačko-neretvanskoj županiji, koja radi po hrvatskom nastavnom planu i programu i okuplja, znači, svu djecu s poteškoćama u razvoju iz cijele županije, tako da imamo djecu koja nam dolaze kombijima iz Rame, iz Mostara, iz Stoca, iz Čitluka, iz Čapljine. I onda je nama bio baš jedan kao dobar potez da napravimo ili obilježimo dan škole baš i u ovome gradu da bi pozvali i pokazali i svu naše, znači, mogućnosti i ovdje, nekako se predstavimo, ali umjetnički i kreativno. Ova djeca, znači, svi znamo da je umjetnost kao terapija jako potrebna i svima nama, ne samo djeci s poteškoćama u razvoju, dakle, ona djeluje malo i terapijski. Mi radimo, znači, to jest, na tome da svakom djetetu nađemo način da se izrazi, znači da progovori na neki način, da ispolji taj svoj kreativnost, je nešto specifično, ali da ispolji svoj unutarnji svijet ka vanjskom. Znači, svi imamo mi neku tu potrebu da se izrazimo na neki način. Dakle, moja škola, znači, radi ljudi
osoblje osposobljeno, to je educirano i usmjereno u različitim profilima, znači da se bavimo različitih profila i usmjerenja. Smo tako da ove godine smo tijekom korone, još kada je počela pandemija korone, to je znači prošle godine u ovo vrijeme malo prije, znači krenuli smo sa adaptacijom, izgradnjom i rekonstrukcijom naših prostora. Tako da bi mi ovoj populaciji, ovoj djeci pružili što više mogućnosti, znači i ono svakom djetetu i prilagodili njihovim individualnim potrebama. Školu smo znači unaprijedili, modernizirali, izgradili treći kat. Evo nedavno je otvorena je senzorna soba koja je jako potrebna našoj djeci. Osposobljen je i u funkciju stavljen je produženi boravak. Radionica moja u kojoj ja radim sa svojom djecom je likovna tehnička kultura i kreativni rad isto tako osposobljena i svi dodatni sadržaji. Imamo baš, nudimo našoj djeci puno sadržaja. Da nije sada korona i ovo sve što se događa, mi bi djeca se vode na terapijsko jahanje, isto tako ovdje u Čapinu. Vode se na stolni tenis, sudjelujemo i svim aktivnostima da bi djecu integrirali u društvo ovdje, u našu širu zajednicu i da bi nas pokazali da postojimo i da mi smo ti koji funkcioniramo i živimo u ovom ne crno-bijelom, nego šarenom svijetu na ovoj planeti da postojimo. Dakle, često i vrlo često mi što se tiče kreativne strane izlažemo i pravimo tako neke manje ili veće izložbe likovne umjetnosti, a isto tako i primijenjene umjetnosti, gdje se trudimo da na određenu djecu koja su u mogućnosti da usvoje neke radne vještine, dakle, kao neku vrstu radnog osposobljavanja, tako da pravimo i te izložbe produkt dizajna i kreativne radionice u kojima smo prilagodili sadržaje kako i što bi djeca ta mogla da čine i da izrađuju. I onda redovno se izlažemo taj produkt dizajn, to znači likovna umjetnost i ova vam primjenjena nisu baš iste stvari. U likovnoj umjetnosti je bitna bilitan proces rada i taj terapijski učinak i ono gdje utičemo na emocionalni, izlačemo djeteta emocionalno, znači stanje. Radimo na emocionalnom stanju, na njegovom motoričkom, na kognitivnom, na svim drugim funkcijama koje su nam bitne. Dok vam u produkt dizajn nekako idemo više u smjeru da neka vrsta radnog osposobljavanja, da bi to dijete nekad u životu nešto moglo ili se naučilo na neke bar osnovne mehaničke radnje koje bi ponavljalo da bi napravilo nešto funkcionalno ili ukrasno. Tako da mi svake godine povodom 3. prosinca pravimo te vrste izložbi, a to su rukotvorne i ukrase koje mi prodajemo ili nudimo svijet da bi obilježili 3. prosinac. 3. prosinac je taj Međunarodni dan osoba s invaliditetom i ga mi proslavljamo u sklopu drugih centara i škola i pokazujemo se sve ono u biti što mi možemo pokazujemo. Tako da je ovo jedan velik i šaren svijet, mi nismo baš crno-bijeli, nego baš smo šareni i imamo što pokazati, tako da pozivam isto tako ljude da ne dođu nas posjete, da nas vide i da nas čuju. Evo gdje je u Mostaru to, koga zanima, gdje doći? Mi se nalazimo, znači imamo svoju Facebook stranicu, Osnovna škola za djecu s posebnim potrebama. Na njoj su sve informacije o nama i svim događajima koje mi nudimo i aktivnostima koje mi nudimo, dakle. Nalazimo se na Kantarevcu, BB, znači iza gradske vijećnice. Tu smo znači sada u novom ruhu, stara adresa. Što se tiče upisa u našu školu, on traje cijele godine. Ljudi koji su zainteresirani uvijek mogu doći kod nas, a mi nudimo mnoštvo zanimljivih stvari i događaja, te educiranog kadra koji radi sa ovom populacijom. O kolikom broju djece, ako možemo govoriti o broju, jer svako je dijete za sebe. Ali koliko djece u školi radi? Naša škola radi u 2 smjene i mi se bavimo odgojnim i odgojno-obrazovnim dijelom, isto tako i odgojnim dijelom gdje se radi na rehabilitaciji učenika s težim poteškoćama. Ja radim u smjeni u kojoj je odgojno-obrazovni dio i koji radim, znači kao radimo kao i svaka ostala škola, znači predajem predmet likovne tehničke kulture. Koliko djece ima? Imamo djece, sad 55 djece, mislim, u obje smjene da imamo. S područja cijele županije. S područja cijele županije. Koji rade po tom programu. Po našem planu i programu. Dakle, svako djete ima svoj individualni plan i program po kojem se radi. Ono što je interesantno spomenuti je da je ovo 46. godišnjica osnovne škole i kroz to vrijeme, a pogotovo dok je i
gospođa Ivana tamo uposlena, imala je prigodu da vidi mnoge generacije, da su prošle, jedna djeca došla, druga otišla, tako da ono sa svakim djetetom ostane drvo, ostane kao da. Srce jednog dijela duše koji ono ostaje s tim djetetom povezan za uvijek. Tako je, mi se ne možemo distancirati baš tako od ove djece. Naš je posao, nije samo posao da budeš njemu učitelj ili neka vrsta. Mi našo je da ga uzmemo za ruku i da ga vodimo kroz život. Provedu puno vremena i godina s nama. Samo tako da mi smo tu nekad i mama, i psiholog, i učitelj, i teta, i šta ja znam, sve ono što treba jednom djetetu. Ono, ne možemo reći u tom trenutku što je potrebno tada smo to, naš je akcent. Da to dijete bude funkcionalno i sretno u biti. I ova izložba baš govori što je sada Zoran rekao. Naša izložba je retrospektiva, slavimo 46. rođendan, ali naša izložba je retrospektiva zadnjih 6 godina rada, moga rada i rada s ovom djecom. Zadnjih, znači, 6 godina kao neki presjek i priča o svakom djetetu posebno. Dakle, koristili smo sve likovne tehnike, materijale i sredstva i u biti pokušali smo nekim multidisciplinarnim pristupom da iz svakog djeteta, ovisno od poteškoće, nađemo način kako da se izrazi, znači verbalno ili neverbalno, ali mi smo postigli to. Na ovoj izložbi ćete vidjeti točno posebne dvije priče, obzirom da je tu uključeno preko 40 djece, imamo preko 200 i nešto radova koji su izloženi. Simbolički stavili smo štrikove i štipavice raznih boja koje obilježavaju šarenilo dječjeg svijeta, različite motive, različite tehnike, znači puno reciklaže imamo tu, znači koristimo, jako je bitno za svu tu senzoriku, da bude što više tekstura i materijala. Svak koji je likovno pismen, što bi rekla, on će prepoznati koliko je u svakom radu postoji vježbi, koliko je vježbi spojeno, tehnika, materijala i sredstava kroz jedan motiv da bi se pokazao. Nekad nije bitno je to figurativan motiv ili je apstraktan, jer imamo djecu koja uopće figurativno ne prepoznaju, ali oni su progovorili bojama na apstraktan način, dakle, izrazili su sva svoja emocionalna stanja bojom. Mi svi znamo, evo vi ste psiholog, funkciju boje i simboliku boje i šta koja boja predstavlja, tako da mi smo na ovoj izložbi, zato se zove Govorim bojama, akcent na dvoje učenika, oboje su iz spektra autizma, a najvažnija činjenica je sada da jedna djevojčica priča o djevojčici koja ima govorno slušno oštećenje plus u spektru autizma i drugi dječak koji je tako autističan, nije se verbalno izražavao, ali smo tijekom godina i rada s njima pronašli način da oni biti progovore tim bojama. I sad, jedan ciklus i priča koja je postavljena, vidjet ćete kad uđemo u galeriju, imaju posebno svoje štrikove, svoje radove i priče o njima gdje su oni sva svoja emocionalna stanja, ako nisu znali nam objasniti da li ih boli, da li su sretni, tužni, da li su gladni ili im nešto fali u tom trenutku, a da mi ne možemo prepoznati, oni su tada to nama pokazivali, to je meni koja bi znala da čitam taj njihov crtež, pokazivali su bojama, znači svako to emocionalno stanje. Ako je dan bio loš, ako dijete nije bilo raspoloženo, tužno, nešto, bolio ga zub ili eventualno nije se znalo izraziti, takvim je bojama progovarala njihov rad taj dan. Slikali su činom prstima ili kistevima i četkama, to su bila neka sredstva i mediji njihovog izražavanja. Tako da je jako interesantno prikazati emocionalno presjek emocionalnog stanja priča te djece. To je po meni, ja sam ponosna na to što možemo tako nekada pokažemo, izvučemo te sitne detalje. Vama kao laicima će vama biti čarolija i šarolog prikaz raznih vrsta radova. Neke ćete prepoznat neke stvari, neke nećete, ali meni kao nekome koje je likovno obrazovan i popismenjen, ja jednostavno razumijem svaku tu priču što ona donosi. E, svako to dijete iznijelo svoj taj neki unutarnji svijet nama vani da nam je ga pokazalo. E sad, na nama je da ga pokažemo vama, vi ste kritičari neki koji ćete nama reći, nije u biti, jel to valja ili ne valja, bitno je reći, svi smo mi kritičari za nešto, svaki ima svoj ukus, ali je bitno da pokažemo što ova djeca mogu i na koji su način nam to pokazala. Znači to, a ne da stavljamo akcent na dijagnozu, sindrom, poteškoću, nego na ono što su oni učinili mogu, a to je da su progovorili, da smo napravili jednu fantastičnu izložbu, da imamo toliko radova da, evo, i da nas svijet na kraju krajeva vidi. Zorane, ti si već imao iskustva u radu
kroz ples sa djecom s potrebama i kad se sad usporedi ova likovna plus ritmička, da se tako izrazimo, sigurno neka djeca su otvorenija za ritam nego za boje. U biti je da svako dijete ima jedan svoj način da se izražava kroz to unutarnje biće. I kao što kroz crteževe možemo vidjeti da svako dijete daje jedan svoj isječak duše i ono ga oslikava na taj crtež. I kako gospođa Ivana kaže, onaj ko se malo razumije može prepoznati taj titraj i vibraciju tog dragog bića koje eto, nekad govori da je malo u težim stvarima, nekad govori da je malo u lakšim. U plesu to je također isto vrlo slično, ali možemo prepoznati odmah po djeci koja želi da imaju taj svoj i motorički izražaj, međutim imaju nekakve blokere. I naravno, to nekad ne možemo u jednom, ali obično uradimo 2-3 probe i tad to daje dovoljno vremena da se djeca mogu osloboditi i da onako kakva jesu bezuvjetno obgrli tu glazbu, obgrli svoje vršnjake i na neki način zadrže ta osmijeh na svojim ustima. Ivana, sami ste majka, Zorane, roditeljci, otaci. Kada je riječ o djeci koja su s posebnim potrebama, svi su ljudi s posebnim potrebama, svi smo mi potrebni ljubavi, ono što se kaže, dođite k meni, pustite male nek ne dođu k meni, on je taj koji ih razumije, koji ih cijeni, koji im daje da su vrijedni. Možda često društvo kao tako, pa i obitelji znaju biti košnica za tu djecu. Je li svijest kod roditelja danas koji imaju djecu s posebnim potrebama, ono, Bože moj, što se to meni dogodilo, ili idem učiniti sve najbolje za dijete koje mi je Bog darovao? Pa evo sad, iskreno imam iskustva i obitelji sa djetetom s takvom poteškoćom. Jednom od tih stvari poteškoća, imam iskustva evo, u radu toliko godina, imam iskustva evo, i na razne načine. Gledajte ovo, roditelju je najteže da prihvati to, normalno. Sad bi želio da bude sve kako treba, da razvoj i rast njegovog djeteta ide uredno, urednom nekom putanjom, nekog što mi kažemo što je nekako normalno zacrtana, jer ovo svako dijete traži dodatno puno rada i truda i ulaga. Dijete uredne inteligencije i bez poteškoća, dakle, traži isto tako puno pažnje. I svaki roditelj dijete kad mu dobije temperaturu se zabrine, a ne da imamo bilo kakvu poteškoću koju treba raditi. Roditelji, naravno, kad prihvate, oni su svjesni koliko moraju raditi, prihvataju i rade i surađuju. No, što je bitno, već je probuđena je malo i svijest našeg ovdje područja, podneblja na kojem mi živimo. Već radim u ovom sam poslu preko 14 godina. I kad bih radila paralelu, jednu paralelu unazad od početka moga rada, kad smo krenuli da radim baš s ovom populacijom, znam koliko je bilo poteškoća da nas svijet prihvati, da nas vide, da nas čuju, da mi dođemo do izražaja, da napravimo neku izložbu. Tada smo mi krenuli izlagati tako te ovako i promovirati nas, ne promovirati, nego integrirati nas u društvo. Na taj način smo krenuli i sad, nakon 14 godina, to je više 14 godina, vidio se veliki pomak, da smo prepoznati, da nas ljudi prihvataju, da više nismo, ono nekako samo imamo etiketu neku, nego da se već imamo svoj položaj i mjesto u društvu. I tako, to isto tako osjećaju i ti roditelji. No, kod nas je malo druga stvar što je i država i sami zakon malo drugačije regulirani, pa da ljudi ne mogu da ostvare sva svoja prava i da im se olakša život. Što bi trebalo, ali mislim da što se tiče sad inkluzije koja je kako je krenula i sve, da smo mi nismo na dobrom putu, u našoj državi nismo nigdje, niko nije na nekom posebno dobrom putu, jer mi jednostavno nismo vrednovani ni ljudi ni koji rade, ni koji doprinose ovoj državi, ni svima, nego, a ne neko koji ima poteškoću treba dodatna i sredstva, jer svi ti ljudi trebaju stvarno puno sredstava i novčani i financijski i bilo koje druge vrste podrške trebaju da bi oni funkcionirali u društvu. No, jedini plus koji se vidi je u ovo vrijeme da smo prepoznati i da nas je društvo prepoznalo i da smo se uspjeli koliko toliko integrirati, da se malo veća pozornost i da nismo toliko, da su prepoznati jednostavno. Eto, da se prepoznajemo i da se već nekako malo već više sluha je u našoj sredini, u ovoj našoj populaciji. Probudila se neka svijest.
Da, Bogu hvala da je, jer da svi doživimo da su to osobe s jednakim dostojanstvom i ljudskim pravima kao i svatko drugi, mada mogućnost je uvijek nešto u čemu smo svi nekako ograničeni. Tako. Nitko nije bez ograničenja u svom životu pa ni u društvenom životu. Ali koliko društvo, evo sad spomenula kao cjelina, evo, oni su osnovna škola s potrebama, dakle postoji srednja. Također. Da, postoji srednja. Imate li neku informaciju, evo 14 godina koliko ste već u tomu, gdje su ta djeca koja su tad bili djeca osnovne škole, gdje su oni danas ili netko negdje involviran u neku aktivnost društvenu? Što se toga tiče, nemaju djeca podršku baš neku veliku poslije završetka srednje neke škole. Međutim, i to je se malo krenulo naprijed, osnovana je, koliko znam, ne mogu ja govoriti ime drugih, govorit ću ovo što ja znam. Znači, znam, posle srednje škole, pošto nama dolaze djeca iz različitih krajeva ovog županije, nema svaki grad nešto prilagođeno djeci, ali uglavnom vidim da su se oformile razne udruge i centri koji prihvataju djeci, nude im preke produžene boravke, radionice, radioničke neke aktivnosti, tako da bi imali gdje da borave. Ali što se toga tiče, što se za ovu populaciju, njihova budućnost, nije se puno osmislilo aktivnost za njihovu dugoročno, za njihove ciljeve, rad i neko boravak osim da ostanu doma. Nije se nešto puno radilo na tim stvarima, iako postoje ovdje u Čapinu udruga Cvijet, mislim da tako u Mostaru postoji Vedri osmijeh, susret, još i Susret u Čitluku, tako da ima njih, ima ti centara, ima udruga, ima svega, ali dugoročno treba nešto veće se pokrenuti za ovu djecu, po mom mišljenju, tako da neću da napravim sad za ostale gradove, nisam sigurna šta ko ima i nudi, ali znam za ovo što znam, mislim da bi trebalo se malo više, ipak nakon kad djeca izađu, prođu taj dio obrazovanja i odgoja, da im se ponudi neka podrška za nastavak života i neke aktivnosti u životu. Recimo, bilo je nekih u razgovorima ideja, prijedloga da se u neku lokalnu upravu ili u školu na kraju krajeva uključi ili u tajništvo dijete koje je s potrebama, jer nije to neki prevelik broj osoba, da se ne bi možda moglo naći da su negdje u poštu ili ne znam, a negdje gdje će ne puno radno vrijeme, da. Ali da ima osjećaj korisnosti. Da. Pa bili su pokrenuti neki projekti, ali nisam ja baš upućena u njih, pa ne mogu da baš pričam o njima, ali ima tu vjerojatno ljudi koji su bolje upoznati, pa bi se trebalo s njima porazgovarati. Čula sam da neke, da postoje projekti, neke vrste zapošljavanja i uključivanja, integriranja, integracije u neko tako društvo i da tu njihovu kao neku vrstu zaposlenja. Ali dalje stvarno ne znam, pa ne mogu da komentiram. Evo, kažem, kao ideje, kao jedni prijedlozi, što bi bilo sigurno, jer zašto ako jednoj lokalnoj upravi na nižoj razini je bilo da je to gradska uprava ili evo, konkretno u Mostaru ili županijsko ili ministarstvo, sigurno ne bi prisutnost takvih osoba koje mogu uraditi nešto što mogu uraditi, ali da su tu i bila bi pozitiva velika. U ministarstvu ili ne znam nija, da se zaposli jedno dijete, jedna osoba u ministarstvu sutra kada dođe u punoljetno. Tako je, to da. Treba raditi malo sluh i svijest svih naših nadređenih, ali zbilja ono, dobra ideja, sve to stoji, sve bi to trebalo pokrenuti, ali Jer to prirodu načinja, bilo koju, da. Jer to su potrošači struje isto tako i oni doprinose onamo budžetu poduzeća ili pošte ili, kažem, negdje gdje su određene ustanove, zašto ne i u vjerske ustanove, negdje gdje bi se baš dalo mogućnost, kažem, part time, dakle ne puno radno vrijeme, ali neko skraćeno slažem radno se. Vrijeme. Možda takva inicijativa i s vaše strane, i s strane ti udruga, sve koje postoje, nije samo njih negdje da oni imaju nekakav svoj program, nego da imaju i ovaj društveno prisutno. Da, to ćemo naše nadređene morati pitati, tako je sve. Pa evo, ovo je sad jedna inicijativa. Mi možemo pokretati inicijative i sve to, ali nemamo nekog puno utjecaja na odluke i to sve. Ovih sam dana negdje pročitao jednu lijepu misao, jedna pjesma može promijeniti trenutak, raspoloženje, jedna ideja pokrenuti svijet. Tako da, evo, i u tom smislu ideja koje su potrebne,
Sigurno ne mogu ljudi koji odlučuju od nečemu svemu misliti, ali kada dobiju neke prijedloge konkretne iza kojih stoji, ne znam, 5 udruga, 10 udruga s područja županije, ljudi koji rade s djecom, ne može se to baš staviti negdje u ladicu. Pa mislim da roditelji udruge rade na tim, po tim pitanjima, ali kako nije moje područje rada, ne smijem odgovoriti, ne mogu odgovoriti na ta pitanja. Tako je. Umjetnost kao jedan moćan medij, likovna umjetnost tako kao posebno, jer ono što oči vide, nekako dojmu se, utisne se u dojam naš, u sjećanje. Ima li neki posebno rad ili osoba koja kroz sve ove školovanje da je baš izrazila ona jedan i umjetnički talenat? Pa imamo mi djece, ovisi šta mi smatramo talentom i šta znači smatramo kreativnošću. Sad to dalo se dugo pričati na te teme, jer talent može biti sportaš, talentiran može biti, a kreativan može biti isto tako svako. I Einstein je bio kreativan jer je pronalazio na različite načine da bi se matematički našao različite rješenje za matematičke probleme. A što se tiče ovdje kod nas djece, ove moje djece, ja nikad ne kažem učenike nego djeca, svako od njih ima poseban neki talent, što se kaže talent, neku žicu ili neki način da se izrazi na svoj način. Ne kažem ja da je put lagan, da dođemo do nekih rezultata, iako rezultat nije bitan nego sam proces rada, ali pokazali su, par djece ima koja su iznimne neke vještine pokazali, na kojima bi im zavidjeli neki baš renovirani umjetnici što se tiče toga. Ali to je sve jedna priča o rastu i razvoju i vještina i znanja i njihovog rasta, rada i razvoja kompletne osobe. Tako da slika govori više od riječi, treba doći na izložbu pa pogledati neke radove, a kritički nećemo da pričamo, nego da pogledamo možda to, jer slika, što sam rekla, već govori više od riječi, tako da svi imamo svoj ukus i svoj stil. Tako da neko će nešto da se svidi, a nekome možda neće. Vidjet ćemo. Da, evo, pozivamo sve one koji žele pogledati, a mi ćemo to svakako zabilježiti, i izložbu i radove, i bit će popraćeno. Sigurno tvoj rad, ili evo Zorane, i tvoj rad sa djecom, osobama s potrebama, jest dar njima. Ali koliko vi primite od njih? Ko će odgovoriti? Kada imamo prigodu i privilegiju da budemo okruženi tom djecom, samo po sebi taj osmijeh i njihova voljnost koja je nepatvorena je za nas nagrada. Tako da kad vidim kako uživaju u tom momentu svakodnevno, to mi je dovoljno da sam došao i rekao evo, Bogu hvala. Tako je, osmijeh nema cijenu, imam jedno tih kao neku vrstu. Osmijeh nema cijene, neka vrsta slogana koja je to, ili što mi često koristimo u naše, kao naša, nekih prepoznatljiv slogan je hvala vam što sudjelujete u našem odrastanju. Dakle, svaka, pošto mi smo ovoj djeci, ja se smatram učiteljima, ona koja treba da uči, obučava i nauči nečemu, ali isto tako oni puno toga nas nauče. Dakle, da nema, što se tiče rada, ne možemo je shvatiti kao posao. Nije to posao, to je nekakav specifičan rad s tom djecom. Ako ne ulažiš i srca, i volje, i znanja, i vještine, ti ne možeš dobiti neki povratnu informaciju, povratni rezultat. Ali jako je bitno ono što ja najviše naučila, da ne postoji ništa materijalno što može zamijeniti i nema te kvadrature nekakve materijalne koja može zamijeniti i ono što ova djeca osjete i vide, a to je kvadratura srca. Baš tako što je napisano u katalogu ovdje. Tako da ono što vrednujemo mi kao, nazovimo nas uredne inteligencije i bez poteškoća, to u nekim drugim očima i drugom svijetu uopće nije bitno. Tako da ono što se najviše nauči da ništa materijalno ne može zamijeniti onu ruku koja je pružena i mi koji smo stvoreni da vodimo, da im pružimo ruku, da ih uzmemo i da ih vodimo kroz ovaj svijet. Niko ne kaže da je lako, imamo uspona i padova, teških dobrih trenutaka, ali imamo stvarno rastemo i mi s njima i razvijamo se. Ko što oni rastu ispod naših krila i evo ovdje, ja vas pozivam da dođete na izložbu. Toliko od mene. Hvala Ivana, hvala Zorane. I vidi se koliko radosti u vašim srcima ima, u vašim životima. Sigurno je
to ono što je potrebno toj djeci, ali evo, Ivana je toliko puta spomenula tijekom ovoga razgovora, to su moja djeca, moja djeca, moja djeca. Znači, jednostavno, ti imaš i svoju djecu koju se rodila, ali i ovo su tvoja djeca. Tako je. Bez razlike. Tako je. Nekad ne možemo posao, jedna je stvar govoriti posao, druga je stvar raditi posao iz ljubavi i strasti. Ako ti radiš posao samo radi plaće, u naše plaće koje nisu, Bog zna što, mi nikad ne bi radila tu plaću. Ako radiš s ljubavlju i voljom i stvarno i strastveno radiš taj posao, ti nekad ne gledaš ni radno vrijeme, nekad se ljutiš zbog nekih stvari i oni ljudi koji nisu spremni da ulože toliko sebe kao što se ti ulažeš, ali na kraju krajeva bitan je taj nama ti neki minuciozni mali koraci u napretku svakog ovog djeteta su barem meni jako važni. To se slavi, to je nešto što neke stvari koje su banalne u realnom životu nama ovdje kad ih mi napravimo su jako velike. Tako da kad imaš svoje dijete još ti pratiš rast i razvoj, znaš ime se susrećeš i tako onda povlačiš paralelu kad radiš ovaj posao. Ne možeš ti biti samo profesionalac koji će odraditi svoj posao od točke A do točke B, završi tu. To je neki posao koji se provlači tijekom 24 sata i tako ga i živimo. Ako ćemo ga raditi kako treba i kako, barem ja tako smatram i mislim, a neko ko će možda manje uložiti emocionalno sebe i manje života dati za po meni posao bira tebe i ako ćeš ga raditi, rađeš ga sa srcem, ako ga ne radiš nekako, onda nemaš ni te volje da ga radiš i onda ne možeš ni uložiti u njega ništa, barem moj stav tako. Zorane, tvoje iskustva? Pa kažem samo da je naša nagrada kad vidimo tu djecu i slažem se sa gospođom Ivanom da nije samo da smo mi oni koji nešto donose, mi smo oni isto koji nešto i odnose, a to je jedno lijepo iskustvo, ono što nas djeca uče. Dar, hvala. Smijem sad zahvaliti još. Može, naravno. Zahvaljujem se gospodinu Zoranu, ekipi koju se doveo da nam pomogu da postavimo ovu izložbu na prostor koji ste nam ustupili, Akademiji Čapljima i vama. Hvala vama, školi i cijelom, evo, ravnateljicu smo također vidjeli prije same misije i svima onima koji radite. Nek vas Bog blagoslovi, dane vam u istinu snage i radosti, a on to čini i vi, na vama se to itekako osjeća i što ste rekli, samo ljubav može ovo činiti, nema ti novaca. Što su majku Tereziju pitali, kaže, pa kako ti s tim umirućima, gubavima, ne bi ja za milion dolara, ne bi ni ja velena za milion dolara činila ovo što čini, nego činim to iz ljubavi. U istinu i ovo što vi činite, činite iz ljubavi. Puno snage treba roditeljima, obiteljima gdje su ta djeca, razumijevanja, strpljenja. I svima nama koji izravno ili neizravno smo uključeni u doticaj s tom djecom i takvom djecom, da znamo uvijek prepoznati ono dostojanstvo, da su i oni djeca Božja, da su i oni stvoreni na sliku Božju, da ih je Bož baš takve stvorio, kao što vi kažete, šarenilo u kojemu živimo, ne crno-bijeli svijet, nego ovo je uistinu jedan Božji svijet u kojemu ima mjesta za svakoga. Sve vas pozdravljamo i želimo da nastavimo u ovom duhu i dobro ste došli na izložbu, kao i na sve druge aktivnosti koje će biti u povodu ovoga i koje Akademija radi. Pratite nas i dalje, budite s nama. Bog vas blagoslovio.